što sam zaboravio. Jesena sam se žalio, išao tam u Beograd, gdje imam 37 godina staža i tu sam dobio odbijenicu. Odbijenicu dobio. Za 37 godina staža, kao što vidite, evo papire. Evo što je te papire. Morate pročitati. Ja mislim da će se moći pročitati. Ja ovo i ne vidim i sve. 32 godine jugodisku bio sam, 5 godina u diskotonu. Ovdje piše da sam redovno isplaćivan. Pa gdje su godine, gdje je staž, gdje je... Ja sam tad konzumirao alkohol, bio alkoholičar. 33 puta se liječio. Jagomir, Jakeš, Garevac, Sokolac, Koševo, Kreka, Jakeš, tako, eto, i tu da znate, da se i tu uvjerite. Svako dobro želim svima diljem svijeta.